Na sastanku u OHR-u, kojem su prisustvovali predsjednik i potpredsjednici federacije, kolegi Federalnog doma naroda, predsjedavajući klubova te visoki predstavnik Valentin Incko, dogovoreno je da će Živko Budimir potpisati odluku o imenovanju Mladena Srdića za ustavnog sudiju. Kandidat za sudiju iz reda bošnjačkog naroda bit će predložen u utorak, kada je ponovo zakazan sastanak u OHR-u. Taj kandidat doći će na mjesto Farisa Vehabovića. Dogovoreno je i da se rješenje nađe za još dvoje sudija, i to u prvom raspisanom konkursu gdje su predloženi kandidati bili Šahbaz Džihanović i Dragica Dragičević. Do sljedećeg utorka očekujem da se odluka u vezi sa sudijom Mladenom Srdićem potpiše. Dalje, da će predsjednik Budimir u saglasnosti sa potpredsjednicima Kebom i Pudarićem dostaviti predlog za kandidata koji će zamijeniti Farisa Vehabovića. A to treba biti predlog koji može dobiti potrebnu podršku Doma naroda Federacije. Vrlo brzo ćete imati u roku od nekoliko dana informaciju iz ureda predsjednika ko je kandidat koji će biti upućen u proceduru, što znači na usuglašavanje do predsjednicima Federacije. A kada je u pitanju, rekao sam već, kada je u pitanju popuna Ustavnog suda iz reda hrvatskog i bošnjačkog naroda po onom prethodnom natječaju, tu se moramo još usuglasiti. Imaju dvije, tri opcije oko rješenja tog konkursa koji traje 5 godina i smatram da treba biti završen u okviru toga. Bi trebalo da bude pozitivno rješenje i da se mi svi izjasnimo pozitivno za to, a i da institucije funkcionišu. Znači, sljedeći utorak završavamo naše razgovore, što se mene tiče, ali ništa ne treba umanjiti danas postignute rezultate, niti ih uveličati.